Energetska obnova osnovne škole Novi Marov najveća investicija u obrazovanje u ovom gradu od 1982. godine, kada je izgrađena sada obnovljena školska zgrada. Ona sada ima novu ovojnicu, zamijenjena je stolarija, ugrađena je dizalica topline. U školskoj sportskoj dvorani rekonstruirani su rasvjeta i klima komore, a na kosom krovu dvorana izgrađena je fotonaponska elektrana snage 30 kW. Proizvedenu električnu energiju škola će koristiti za vlastitu potrošnju, a višak predavati u elektroenergetski sustav. Pa mi već sad primijetimo na računima da su uštede. Kažem, kad porodate stolariju, fasadu i račune prije energetske obnove i danas radoča je oko 50%. Vrijednost radova je blizu 7,5 milijuna kuna, od čega je 54% iz europskih fondova, a ostatak financira Varažinska županija. Osim e, ove velike škole, e, sama Novomarovska osnovna škola ima i veliku područnu školu Remetincu koja ima preko 200 đaka i još tri dodatne područne škole, tako da posla još ima, tako e, da pročelnik i župan e, neka ne misle da su s Novim Marofom gotovi. Ovo je tek početak, a i u samoj osnovnoj školi ima, ima puno još posla. Bitno skromnija bila je energetska obnova male područne škole Drenovec u kojoj je sedmero učenika i u koju su Europska unija i varaždinska županija zajedno uložile 742 tisuće kuna. Pa eto to znači jako puno za učenike, za roditelje. Ja se zahvaljujem varaždinskoj županiji što je dala nam podršku da ovakva jedna mala škola zablista u novom ruhu. Za sljedeću godinu imamo već, znamo da će nam se upisati više učenika, tako da ima poprilično male djece i nadamo se da će se održati eto, i da će biti sve i više i više učenika. Energetska obnova ovih dviju škola dio je ciklusa obnove koji je započeo prije dvije godine. 2018. smo već završili tri škole, Bednja, Bukovec i Srednja škola Novi Marov, 9,3 miliona. Nakon toga smo imali u prve polovice 19. tri područne Lovrčane, Deljanac i Svetlin a sada su e, studijeni prosjena 19. Evo, obilježili završetak radova pet škola, Vrske Toplice, Novi Marov, Radovan, Donja Voćaj i Martijanec. Pred nama su početkom 20. najveće investicije u ovom ciklusu to energetske obnove druge gimnazije Varaždin i srednje škole Ivanec. Nakon toga počinje novi val ulaganja i to u područne škole Prigorec, Kuljevčica, Gačice, Podevče, Ladanje, Gornje, Nova Ves, Petrijanečka i Gornja Poljana, kao i u srednjoj školi Arboretum Opeka u Vinici.